srca, prisutni su svi naši pokojni, znači svi oni koji su dolazili ovdje na misu, preko koji smo primili dar života, preko koji smo primili dar vjere, koji su ko zna sa koliko muka, suza, boli, patnja, činili sve i gubili sve na ovoj zemlji, da bi nama sačuvali ovaj dar vjere. I zato je jako važno, kad razmišljamo i slavimo jedno ovako tajstvo, da duboko onu riječ koju čujemo primamo na srce. Ne na oni što kaže Sveti Pavao koji već imaju ono što ona govori, nego kao oni koji u dolini suca žele svim srcem da onaj Bog koji se proslavi u svetima, koji uskrisio Isusa, uskrisi svojom snagom i naša ranjena srca, da nas podigne, ozdravi, oslobodi i da nas vodi sigurnim putem prema vječnoj domovini. U kojem smislu onda valja promatrati dar svećeništva? Što je to svećeništvo? Kaže jedan veliki svetac, sigurno jedan od najsvetijih župnika, koga crkva stavlja kao primjer i uzor svim svećenicima, župnikaški. Kaže on da je svećeništvo neizmjerni dar ljubavi srca Isusova. Kad mi to čujemo, što je važno razlučiti da bi shvatili o kojem daru se radi? Kada mi kao ljudi ljubimo u najboljoj namjeri, u svakoj našoj ljubavi je jedna želja da imamo i svoju korist, da vidimo neki rezultat, da dobijemo neki uspjeh i da se puno ne namučimo. A koja je karakteristika Božje ljubavi? Božja ljubav vodi u smrt i u bol i u bolest, ali nikad radi toga da nas Bog odbaci i pomisi, nego da nas Bog kroz te teške trenutke odvoji od svega na zemlji, da nam upre pogled prema nebu i da idemo sigurno i ravno prema vječnoj domovini. Da bi shvatili dublje o kakvom daru se radi, uzet ću jedan primjer, znači jedno iskustvo koje Bog daje svetoj Faustini Kovalskoj. To je svetica, jedna od njih, od mnogih svetih žena naše crkve koje je Bog preko crkve potvrdio svetom i njene riječi potvrdio istinitima, i ona opisuje iskustvo koje je Bog dao iskusiti u nebu. Što ona kaže kao osoba koja je trpila Isusovu muku, trpila je progon od crkve, od sestara, nerazumijevanje, neshvaćanje, ogovaranje, klevetanje, ponižavanje. Znači sve živo je mogla istrpjeti za svoga zemaljskoga života da bi je Bog od svega oslobodio i pokazao nebeske tajne. Kako je Bog otkriva dar svećeništva? Kaže ona, u jednom trenutku Bog joj daje da upozna stanje jedne duše i šta ta duša trpi na zemlji. To je bio njen ispovjednik, jedan svećenik. I ona pita nju Isus, da li si spremna samo jedan dan trpiti što taj svećenik trpi? Ona kaže, jesam. I kada je Bog to daje, ona toliko plače i kaže u jednom trenutku, pa kakva je to ljubav tvoja Bože da toliko boli? Kako ti možeš biti tako dobar Bog i da puštaš da tako bol satire dušu koju ti tako voliš? A što je Bog onda pokazuje? Znači u jednom trenutku tu ljudsku slabost koju dijelimo svi mi u trenucima križa, smrti, boli, bolesti, kad se pitamo da li uopće ima smisla naša vjera, da li uopće ima smisla taj naš život. I kad naš razum i naše srce staje pred tim otajstvom patnje, a što Bog radi u drugom trenutku? Znači daje, uvodi je dušom i srcem u nebo da vidi stupanj radosti i slave koju taj svećenik prima. Što Sveta Faustina nakon toga? Znači kad je doživjela taj trenutak gdje joj Bog pokazuje kako je Bog velik, koliko je Bog neizmjeran, koliko je Bog neiscrpan, kolika je to radost bez kraja, ta ljubav, znači, koju ne može ništa umanjiti. Kaže ona Bogu, kad se vratila na zemlju, znači kad se iz tog iskustva vratila u svoju patnju, kaže ona Isusu, Isuse, daj mi da me svi pljuju, progone, da trpim sve što su trpili svi mučenici na zemlji, samo da ne izgubim taj komadić nebe. E sad, kako to iskustvo o kojem govori Sveta Faustina, koje nam Bog preko nje daje, kako iskustvo fra Petrovog svećeništva pretočiti u naš konkretni život, znači u konkretnu našu obiteljsku situaciju koju živimo sa svojim ukućanima, koju živimo u svojim službama,
službama, u svojim svakodnevnim odnosima s drugim ljudima. Važno je imati Mariju za majku, Isusa za prijatelja. Kako to mi kao ljudi postižemo? Prije svega, tako što redovno idemo na svetu misu, što se redovno ispovjedamo, ali u stvari ta dva elementa koji su neizostavni, znači dio pravog kršćanskog života, važno je otvoriti svoje srce putu neprestanog i stalnog obraćanja. Kako mi kao kršćani, kako ja kao svećenik, na primjer, idem tim putem obraćanja i kojim putem je išao fra Petra? On je išao putem time da je 50 godina bio kapelan. Znači, zamislite jednog svećenika. Obično je u svećeništu tako da mi kad primimo sveti red, mi samo to želimo. Želimo staviti misu, želimo ispovjedati. A onda malo kad se u čovjeku probudi ta jedna ljudska taština, onda ti godi da te neko pohvali, da te neko stavi na neku službu i tako dalje. A vidite fra Petra. Znači, 50 godina je dopustio i prihvatio da ga Bog vodi tim putem da bude kapelan. Bude čovjek kojim se ne može povjeriti ništa. Ali Bog mu je povjerio najveću tajnu. Koja je to tajna? Kaže Isus apostolima. Ako želite biti moji prijatelji, ako želite biti dionici snage koja je jača od smrti, ako želite biti dionici mira koji svijet ne može ukrasti, znači one snage koja je srušila Rimsko carstvo, koja je sposobna srušiti svaku zlobu, bolu, bolest i smrt, kaže, morate piti kalež koji sam ja pio. A koji je kalež Isus Krist pio? I koji kalež je poznat biti svaki svećenik i svaki vjernik? To je kalež gorčine grijeha naših i grijeha naših bližnjih, da bi po toj gorčini koju osjetimo od grijeha i od ovoga života primili milost dubokog i pravog pokajanja. Zašto, braći i sestre, u našim obiteljima, u našim zajednicama, u crkvi, zašto se dogodi toliko grijeha, toliko droge, toliko ovisnosti, toliko svega, svega onoga što razvija jednu državu, jednu zemlju, jednu obitelj, jednu zajednicu? Upravo taj nedostatak te čiste Božje ljubavi i pravoga pokajanja. Daću vam jedan primjer. Kad sam kao čovjek ušao u sjemenište, imao sam već 30 i nešto godina. I uvijek sam bio posložen jer sam završio takvu školu, tako sam se školio. Ono što mi je bilo najteže vidjeti, kad neko čini nepravdu i ponaša se nevredno i da to istrpim, nego uvijek je lakše da se čovjek naljuti i da drugoga osudi. A što sam onda vidio? Da pravi čin Isusove ljubavi i Isusovog života u nama je kada se mi ne ljutimo radi tuđeg ponašanja, ne ljutimo radi tuđega grijeha, nego radi tog istog grijeha dopuštamo da Isus plače našim suzama u našem srcu. Što se onda događa? Bog čisti naše srce. Od svake zemaljske navezanosti, od ljutnje, od ovisnosti, od ne znam čega. I Bog preko našega kajanja posvećuje srce i dušu našeg sina, našeg kćera, naše žene, našeg supruga, našeg susjeda. I tako Bog ostvaruje nebesko kraljevstvo na ovoj zemlji. Zašto vam ovo sve govorim? Upravo ovo je bilo moje iskustvo svake svete ispovjedi koje sam imao kod fratera. Znači svake ispovjedi u kojoj sam pred Bogom htio, znači razmijeniti blato moga srca, sve ono u meni ljudsko, što se ljuti, što traži sebe, što je sebično, što očekuje puno drugoga, a ne želi se zamučiti. I što sam primio za uzvrat preko sakramenta svetoga ispovjedi, preko sakramenta svete ispovjedi, za sve to blato koje sam predao Bogu i koji me je predao. Primio sam milost da u meni raste sloboda od ovoga života, sloboda od karijere, sloboda od materijalnih stvari, sloboda od toga što će ljudi o meni reći, sloboda od svega onoga što je na zemlji, što je na ovoj zemlji, i polako raste mir i radost meni. Da li je to kraj, da više čovjek nema kušnji? Nije. Da li je to sloboda od toga da ću doživjeti možda još veće boli, još veće bolesti, još veće kušnje? Nije. Nego to je znači naša sigurnost kada iz sigurnosti ovoga svijeta, iz sigurnosti naše kuće, naših auta,
naših prijatelja, najveću sigurnost stavio u živoga Boga. Znate kako čovjek može prepoznati gdje je njegovo blago? Kako čovjek može prepoznati gdje je najviše vezano njegovo srce? Upravo tako, ako mu neko nešto krivo napravi, ili nešto mu se krivo dogodi, da nešto izgubi, koliko mu je ljutnja u srcu i koliko mu je žao toga što je izgubio, po tome može vidjeti koliko je vezan za ovu zemlju, a koliko je zatvoren za milost Božju. Jer kaže jedan veliki svetac da ništa u našem životu, što god mi prolazimo, što nam god neko dobro učini, nije bez Božje milosti. Ali isto tako, ništa ono što nam neko zlo učini i što zlo proživimo, nije bez toga da sam Bog nije to dopustio radi naše duše i radi naše dobrote. A što bi se čovjek onda mogao pitati? Što se ja pitam često? Zašto ako je Bog tako dobar? Zašto mi moramo toliko trpiti? Zašto tolika patnja? Zašto tolika patnja? Kaže jedan veliki svetac, sveti Augustin, zašto Bog to dopušta, kaže? Jer Bog želi za svako srce koje je stvorio vječni na ovoj zemlji sačuvati da ne propane, nego da ga dovede u život vječni. I što kaže Bog onda radi? Kao otac, kaže, koji ima gangrenu na ruci sina, sa suzama mu, kaže, reže tu gangrenu i vidi suze sina. I suze sina ga još više bole nego što bole sina. Ali on to reže samo iz ljubavi da spasi cijeloga čovjeka. E tako Bog, kad bi nama dao sav uspjeh ovog svijeta, svo zdravlje ovog svijeta, sve ono što svijet ima, a kad bi dopustio da nam srce propadne, sve bi izgubio. I zato Bog u svojoj ljubavi uvijek čini to da nas preko svega dublje privuče svetoj misli, svetoj ispovjedi i svetoj crkvi. Koja je važna stvar na tome putu prema Bogu koja nama može dati tu slobodu od stvari ovoga svijeta, od života na zemlji i dati nam još za vrijeme života na zemlji tu sigurnost u duši i u srcu. Da osjetimo da u najgorim patnjama i u najgoroj boli je Isus nam. To je upravo ova stvar koju je sam fra Petar želio u ovom čitanju Evanđelja da se naglasi da je Marija njegova majka. Znači da je Marija ta tajna njegova života u Bogu preko koje je dobio svaku milost i svaki dar od živoga Boga. Zašto je, braćo i sestre, jako važno imati Mariju za majku? Mi znamo, i mnogi od vas koji ste stariji ljudi, ja sam to tu čuo kad sam bio mali na selu, kažu ljudi s kim si takav si. Znači, s kim se najviše družiš, najviše nekako to čovjeko srce primiš. I onda, kad čovjek kao fra Petar, kao svećenik i vjernik, uzme Mariju za matku, od toga trenutka ona čini to, znači, da sve iz našeg srca, što je sumnjivo, što je slabo, što je strašljivo, što je ranjeno, što je krhko, što je nesposobno, liječi, vadi, ozdravlja, oslobađa iz našega srca i čini u nama da budemo slični njenom sinu Isusu. Znači, čini nas takvima da gledamo Isusovim očima, da ljubimo Isusovim srcem i da osjetimo njegovim osjećajima. Kad se čovjek dovede u takvo stanje, za njega, za tog čovjeka, nema više prepreke na ovoj zemlji. Svaka bol bolesti, svaka druga prepreka, postaje mu samo novo gorivo. Znači, novo, nešto novo što mu daje da još ga više približi, zbliži, sjedini sa živim Bogom. Što kaže veliki i sveti ljubitelj Marijina srca, bezgrešnog srca Marijina, sveti Ljudevit Monfortski? Kako on opisuje Marijine skupke, kako opisuje one vjernike, znači one kršćane, koji će ne samo vanjskim molitvama ljubiti Gospu i slijediti njeni put, nego koji će istinski srcem se truditi slijediti Gospina krepost. Znači da budu samozapaljni, da budu ponizni,
da prihvaćaju sve iz Božje ruke, da im uvijek Bog bude na prvom mjestu i da mogu bez svega, osim bez dragoga Boga, bez svete misle, bez sakramenata, bez Božje riječi. Kaže sveti Ljudevit Monfortski za te osobe. Te osobe bit će vatra živa, sluge gospodine, koji će raspaljivati vatrom božanske ljubavi. Biće to oštre strijele u ruci jakoga, u snažnoj Marijinoj ruci, kojim će ona strijeljati svoje neprijatelje. To će biti sinovi Levijevi, sasvim očišćeni, u vatri velikih nevolja i sasvim priljubljeni uz gospodina. Oni će nositi zlato ljubavi u srcu, tamjan molitve u duhu i smirnu mrtvljenja u tijelu. Te će svuda prosipati mimo miris Isusa Krista za siromate i malene, dok će biti kao smrtni zadah velikašima, bogatašima i svjetskim oholicama. To će biti gromovni oblaci koji će letjeti zrakom kamo ih pogna svaki najmanji dar Duha Svetoga. Ni u što neće prijaviti, niti će se čemu čuditi, niti će za nešto mariti, nego će ljevati kišu riječi Božije vječnog života. Grmljat će protiv grijeha, obarat će se na svijet, tući će đavla i njegove pomagače, te će dvosjekli mačem riječi Božije, probost na život ili smrt, sve ka kojima ih pošalje sveviše. To će biti pravi apostoli posljednjih vremena, kojima će gospodin dati rječitost i moć činiti čudesa i otimati slava gdje i njegovim neprijateljima. Spavat će bez zlata i srebra i što je najvažnije, bez ikakve tjeskobe i straha, bez ikakve brige i skrbi, posled ostalih svećenika, crkvenih ljudi i klerika. A ipak će imati srebrena krila golubice da polete čistom nakanom slave Božje i spasenju duša, kamo god ih pozove Duh Sveti. I zato će u mjestima gdje budu propovjeđani ostaviti za sobom samo zlato ljubavi koja ispunja svaki zakon. To će biti pravi Kristovi učenici koji će nasljedovati njegovo siromaštvo, poniznost, prezir svijeta i ljubav. Naučavat će uski Božji put, čisto istini prema Evanđelju, a ne prema načelima svijeta i pritom se neće uznemiravati, niti će gledati ikome u lice što o njima misli i kako ih gleda. Nikog neće štedjeti, nikog slušati ili se bojati nikojeg smrtnika, ma ne znam koliko taj bio moćan. U ustima će svojim imati posjekli mač riječi Božje. Na svojim će leđima nositi krvavu zastavu križa, raspelu u desnoj ruci, a krunicu u lijevu. Sveta imena Isusa i Marije u svom srcu, a četnost i umrtvljenost Isusa u svome vladanju i tijelu. Tako će biti veliki ljudi koji će doći po Mariji, podignuti po naredbi Svevišnjega, da rašire njegovu vlast nad svim bezbožnicima. Evo, braćo i sestre, ako mi kao ljudi primimo sve na ovoj zemlji, zaradimo sve na ovoj zemlji, skupimo i kuće i auto, ako nam propanu srca djece koju nam je Bog dao, sve smo izgubili. Ali ako sve izgubimo, a ne izgubimo Boga, ne izgubimo njegov oprost, ne izgubimo svetu misu, bit ćemo ova djeca Marijina, kako je i fra Petar, da po našem srcu Bog vodi po riječima i djeljima duše u život vječni. I ono što ja uvijek molim za sebe, molit ću do kraja za fra Petra i svakog svećenika, da on moli za mene, kad god legnem kao svećenik, svaki dan, nakon svoga rada, nakon svoje mise i ugasim svijet, zamislim i pitam se, da već mogu sutra umriti, da se već mogu probuditi pred Bogom i stati pred Bogom i da se pitam, to koliko Božje ljubav imaš u svom srcu. I to vas pozivam, braćo i sestre, da se svakodnevno pitamo svi mi i zahvalimo dragome Bogu da je Bog od svih mjesta na zemlji upravo našu župu učinio tako da imamo jednog nadbiskupa, toliko svećenika, toliko časnih sestara, toliko mladomisnika, evo sad zlatomisnika, da se zapitamo kako mi kao župa Prisoje, kao ljudi koji smo rasuti po svijetu, gledamo na taj Božji dar i što mi činimo da se taj Božji dar u ovoj župi ne ugasi. Što mi činimo da se neko od naše djece, od naših unuka odazove pozivu i nastavi taj dar vjere koji smo primili.
Jer to je ono zahvalno srce koje je primilo dar vjeri od svojih predaka koji sada s nama slave u visu u nebu u čistilištu. I to je ono srce koji se uzda i prepoznaje da sve materijalno što ima je primilo dragoga Boga, tako neka bude i ostane. Amen.